Hvala lijepo poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. Postoji jedan porez koji je radnog naziva menstrualni porez. To je porez koji plaćaju žene. Žene u Republici Hrvatskoj plaćaju iza Mađarske najveći porez. Zašto? Samo zato što su žene. Ovaj prijedlog dopune zakona je vrlo jednostavan, tehnički vrlo razuman, vrlo jednostavno ga je razumjeti i reći o čemu je riječ. On nije ideološki, on nije politički, on je civilizacijski. Dakle, civilizacijska priča je da žene plaćaju porez samo zato što su žene. Ovo nije da neko dobije svoje 3 minute slave ili 5 minuta slave, pa čak i izvan granica Republike Hrvatske. Ovo nije prijedlog zakona gdje bi se mi trebali razlikovati lijeva, desna i centralni dio. Ovo nije nešto na čemu bi trebali jačati mišiće. Ovo je nešto što bi trebalo biti prihvatljivo svima. Postoje dobri običaji u ovoj sabornici, a to je da se oporbeni prijedlog ne prihvaća nikad, osim ako oporbeni zastupnik pređe na drugu stranu, onda je taj prijedlog odmah prihvaćen hvale vrijedno, kao što smo imali prilike i sada vidjeti. Prema tome, ono što vas ja pozivam, kao što je gospodin Mažar pozivao pa je rekao, pa ovo je jedan odličan zakon, pozivam sve da glasaju. Tako ja pozivam sve kolegice i kolege da glasaju. U bivšem sazivu Sabora kolege iz HDZ-a su imali komociju koju im je dao njihov predsjednik kad je bilo riječ o Istanbulskoj konvenciji da glasaju drugačije, da glasaju i protiv Istanbulske konvencije, oni koji su bili i neki od njih i sad sjede u ovoj sabornici. Ja pretpostavljam da ste se kolegice i kolege u HDZ-u izborili da vezano iz ovaj zakon glasate onako kako treba glasati.